Obilježavanje dana euromelanoma ovdje u Mostaru počelo je još juče, a nastavljeno je danas, tačnije jutros, od 10 sati ovdje na prvom spratu MePAS Mola. Tako da svi oni građani koji žele da se pregledaju mogu doći ovdje to učiniti danas, da pregledaju svoje mladeže i sve ono što im se čini sumnjivo na njihovoj koži. Ova kampanja u našoj zemlji provodi se još od 2011. godine i prema riječima stručnjaka dala je odlične rezultate. Stručnjaci također napominju kako je primjetno i povećanje broja melanoma kod naših građana, ali isto tako primjetan je velik broj na vrijeme dijagnosticiranih slučajeva, što je svakako vrlo važno u borbi protiv ove bolesti. Neki vrlo brzo napreduje i nažalost vrlo brzo gubimo bolesnika, međutim ima i onih upravo smještanih na licu kojima treba dugi niz godina da bi prešli u oblik koji je maligan. Zato su događaji poput ovog dobra prilika da se građani obavijeste, dobiju informacije koje su im potrebne. Oni mogu doći ovdje danas do 17 sati i pregledati se.